Poštovani gledalci, dobro večer. Sutra na jugu zemlje možemo očekivati sunčano vrijeme uz povremenu naoblaku. U ostatku zemlje i dalje nestabilno sa kišom, na planinama snijeg. Do stabilizacije vremena će doći tek u četvrtak. Vjetar slab do umjeren sjevernog i sjeverozapadnog smjera, jutarnja temperatura od minus 2 do 4, na jugu do 7, a najviša dnevna do 14 stepeni Celzijusa. U četvrtak nas očekuje ljepše vrijeme i duži sunčani periodi u cijeloj zemlji. Slične vremenske prilike i u petak, kada će temperature zraka biti nešto više nego prethodnih dana. Toliko o vremenu. Ostanite uz program BHT1 i bodrite naše reprezentativce. Doviđenja!